Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Aktualno. Slavonija je zavijena u crno. Posebice mještani otoka koji su danas na posljednje počivalište ispratili svoje sumještane. Podsjetimo, njih četvero poginulo je u nedjelju u stravičnoj prometnoj nesreći na pružnom prijelazu nadomak otoka. Zašto se ne poštuju prometni znakovi? Jesu li prijelazi u Hrvatskoj primjereno osigurani? Ulaže li se dovoljno u željezničku infrastrukturu? I kada će vozači postati svjesni da je vlak uvijek brži od njih? Večeras o tome govorimo u Aktualnom, no prije svega gledamo uvodni prilog. Slavonija ne pamti ovako tešku prometnu nesreću. U nedjelju u 13 sati i 5 minuta osobni automobil u kojem se nalazilo 6 osoba podletio je pod međunarodni teretni vlak koji je prometovao na relaciji Brčko-Vinkovci. Poginulo je četvero ljudi, vozač automobila Zvonko Kovačić te Nada Knežević i njezino dvoje djece, Jasna i Robert. Od njih su se danas oprostili njihovi školski kolege i nastavnici u Vinkovačkoj ekonomskoj i trgovačkoj školi Ivana Domca, a potom i otočani na mjesnom groblju. Draga naša prijateljica, ruke su drhtave i riječi bježe s papira, jer ne postoje takve koje bi bile tebe dostojne. Nije pravedno to što si otišla, što se moramo oprostiti s tobom prije nego smo i zakoračili u život. Bog je dobio još jednog anđela, napisali su i Robertovi školski prijatelji. Ostalo je još puno knjiga koje si sa žarom želio pročitati. Uvijek si bio spreman učiti kao samozatajni genijalac, pomoći drugima žrtvujući svoje vrijeme, znanje, srce i dušu. Prerano si nas napustio, ali mi smo s tobom zauvijek. Jasna je sada maturantica bila i strašno nas je pogodila ova tragedija. Vezani smo uz nju, bila je vedra, divna. Najljepšeg osmijeha, dobar prijatelj, uzorna učenica u svemu. Cijeli razred i ja kao njihova razrednica skrvani smo ovom prevelikom boli koje nas je zadesila. Nismo mogli ni pomisliti da će ovako prekinuti se jedan mladi život i da nećemo zajedno dočekati jako lijepe trenutke u ovoj školi. Mještani tvrde, godinama su upozoravali na ovaj prijelaz. Ne vidio, nije se vlak vidio od te šume. I da vidi kakvi prijelaz tu ude, da se vidi rampa neka i to, da se to prokopa. Ni cvjetla, ni tišta ovdje, stvarno ima nas puno djece. I ono... Nikada rampa ovdje dobili... nije bila? Ne, nikad. Moja rampa nije bila. Bilo je priče da će biti i nikad mi to nismo doživjeli. Andrin križ na ovom mjestu jedini je znak upozorenja. U nedjelju, nažalost, nije bio dovoljan. Ugašena su 4 života, a za još 2 bore se liječnici. Na samom početku emisije telefonom uključujemo gradonačelnika otoka Josipa Šarića. Čujemo li se? Čujemo se. Dobro večer, gospodine Šarić. Evo, otok je zavijen u crno. Jučer i danas bio je proglašen dan žalosti. Danas ste se oprostili sa svojim sumještanima. Kakvo ozračje vlada u gradu? Evo, još jednom izražavam sućut obitelji Kovačić i Knežević. Dakle, nemili događaj dogodio se prije 2 dana na putnom prijelazu Čistine u otoku. 4 života su ugašena. Zvonko Kovačić, 47 godina, hrvatski branitelj. Nada Knežević, 46 godina. Jasna Knežević, 17 godina. I Robert Knežević, 15 godina. Dakle, jedna nezapamćena tragedija. Prema svemu onome što mi znamo, nikada u otoku se nije dogodilo nešto slično. Dakle, 4 osobe da su izgubile život u jednom trenutku. I evo, jako tužno vrijeme, jako tužno, tužna cijela situacija. Mi smo proglasili dan žalosti u otoku, dakle današnji i jučerašnji dan, to su dani sahrana i pokušavamo suosjećati sa obiteljima koliko je to moguće više. Za sutra ste najavili održavanje medijske konferencije povodom ovog tragičnog događaja, pa evo, što ćete reći javnosti sutra? Pa evo, dakle, ono što planiram reći sutra, neka ostane za sutra, ali evo, mogu reći za Vinkovačku televiziju i za naše gledatelje. Ono što mi ne možemo prihvatiti naprosto činjenicu da
problem koji imamo sa tim putnim prijelazima u gradu Otoku, a to nije samo problem Otoka, dakle Otok ima ta sporna tri putna prijelaza za koji od 1995. godine, dakle još jednom ću ponoviti, od 1995. godine tadašnja općina Otok koju sam ja bio na čelu i danas grad Otok pokušava sa Hrvatskim željeznicama riješiti taj problem. I naprosto ne možemo prihvatiti činjenicu da sve ove godine, od 95. do danas, nije se moglo naći rješenje, nije se moglo pronaći dovoljno sredstava da se ti problemi riješe. Naprosto Otok vam je naselje takvo kroz koje prolazi pruga, ljudi žive uz tu prugu. Međutim, promijenile se životne navike, ti vlakovi koji danas prolaze nisu tako česti kao prije, naprosto drugačije se živi i ljudi nemaju više tu naviku toliko, nažalost, paziti na nailazak vlaka. Evo, to se dogodilo, nažalost, i u nedjelju, da su četiri života ugašena u Otoku zbog ono što mi smatramo i nije korektno od strane Hrvatskih željeznica i naprosto ne možemo prihvatiti tu činjenicu da se nije moglo naći dovoljno sredstava da se naprave zaštićeni putni prijelazi sa branicima koji ipak stvaraju puno sigurnije uvjete za odvijanje prometa, odvijanje života pored pruge. Nama je to neprihvatljivo. Ja moram reći iskreno, i ogorčen sam i kao čovjek. Ovo je, nažalost, i moja obiteljska tragedija, se radi o obitelji mog bratića Kneževića, Ante. Mi smo svi ovdje strašno pogođeni, revoltirani, razočarani. Moram reći kao čovjek koji od 93. godine vodim općinu Otok i grad Otok i kao hrvatski branitelj da sam duboko razočaran i da je ovo u Zagrebu, da je ovo u Zaprešiću ili bilo u kojem mjestu negdje u blizini Zagreba, vjerujem da bi taj problem bio davno riješen. Smatrate, dakle, odgovornim Hrvatske željeznice za ovo što se dogodilo? Ne mogu ja govoriti da su Hrvatske željeznice odgovorne za ovaj nemili događaj. To će utvrditi istraga, ali Hrvatske željeznice su odgovorne zašto u Otoku postoje tri putna prijelaza koja nisu zaštićena onako kako mi smatramo i kako ljudi koji žive u tu prugu smatraju da treba biti zaštićena. Želim napomenuti također vrlo važnu stvar da uz ta tri putna prijelaza u Otoku mi imamo jedan takav putni prijelaz u Prilac koji isto tako funkcionira unutar naselja gdje je bila rampa, kako to mi govorimo u javnosti, do prije Domovinskog rata, poslije Domovinskog rata, vjerojatno uslijed ratnih operacija, ta rampa oštećena, uništena i nikada više nije obnovljena. Dakle, ljudi žive uz tu prugu, i u Otoku, i u Privlaci, ali imamo uvjete za život takve koje nisu primjerene čovjeku koji živi u Zagrebu ili u nekom drugom dijelu Hrvatske. Naprosto smatram kao čovjek i razočaran sam i revoltiran da smo građani drugoga reda i da nas na neki način se kažnjava zato što živimo na kraju Hrvatske, što živimo na istoku, što smo u Vukovarsko-srijemskoj županiji, ponavljam. Dakle, da je ovo u nekom drugom dijelu Hrvatske, sigurno bi se ovaj problem riješio puno prije. Hvala vam lijepo na uključenju u našu emisiju. Lijep pozdrav. Mi ćemo ovo pitanje uputiti i našim gostima u studiju. S nama Slobodno. Hvala vam lijepo. S nama su gospodin Željko Dabić, direktor građenja u HŽ Infrastrukturi. Dobar vam večer. Dobar večer. Gospođa Vlatka Škorić, ravnateljica Ureda uprave HŽ Infrastrukture. Dobar večer i vama. Dobar večer vama i vašim gledateljima. I s nama je Krunoslav Papić, direktor regionalne jedinice Istok. Dobar večer i vama. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Evo, vratit ćemo se nešto kasnije na pitanja otočkog gradonačelnika Josipa Šarića. Za sam početak gledali smo uvodni prilog, uvijek je mučno gledati takve scene. Pa evo, dakle, tragedije se, nažalost, događaju. Na cestovnom pružnom prijelazu život je izgubilo pola jedne obitelji. Zapravo je teško u ovom trenutku bilo što utješno reći. Pa evo, prije nego bilo što počnemo govoriti, ja bih u ime uprave HŽ Infrastrukture i svih radnika HŽ Infrastrukture i nas ovdje osobno koji smo došli izrazila još jednom, i to ne znam po koji put, zaista duboko, duboko žaljenje i sućut zbog toga što se dogodilo obiteljima Kovačić i Knežević i želimo oporavak što prije da se vrate svojim kućama otac i sin Knežević.
Bilo koja riječ je teško. Teško je odabrati riječ za tu sućut i za suosjećanje. Ako nam možete vjerovati, iskreno ju govorimo i ponavljamo ju već nekoliko dana. I nama je vrlo teško jer ne pamtimo zaista kad se zadnji put tako velika tragedija dogodila na našim prugama. Evo dakle, čuli smo otočkog gradonačelnika, čuli smo što je rekao ove nesreći. Upozorio je kako su tri prijelaza sporna u Otoku, jedan u Privlaci. Smatrate li vi da smo dakle građani drugog reda ovdje na istoku Hrvatske i bili bilo drukčije da se ovakva nesreća dogodila bliže Zagrebu? Ja naravno potpuno odbijam mogućnost i mišljenje o tome da su ljudi u Vinkovcima, u Slavoniji ili bilo kojem drugom dijelu Hrvatske građani drugog reda. Svi smo mi državljani ove države, ove Hrvatske i naravno da je naša dužnost da se brinemo za sva naša područja u bilo kojem dijelu Hrvatske. Ali mislim da može kolega Dabić odgovoriti. Pozdrav gospodinu gradonačelniku, pozdrav svim mještanima. Još jednom najiskrenija sućut osobno gospodinu gradonačelniku zbog njegove osobne tragedije i zbog toga što je eto, toliki niz godina predstavnik ovog divnog mjesta kroz koje smo se danas provezli. Ne bi željeli polemizirati u ovoj emisiji jer je tema preteška. Na pitanje o tome da su Vinkovci i Vinkovački kraj slijepo crijevo moram demantirati utoliko što smo pred nešto godina, svjedoci ste sami, prvi projekt koji je financiran iz predpristupnih fondova, iz fonda ISPA, uveli baš na ovom području i izveli na ovom području dakle veliku rekonstrukciju od Vinkovaca do Tovarnika, gdje smo upravo modernizirali 9 stajališta i 12 putnih prelaza. Svjedoci smo da smo evo pri kraju obnove kolodvora Vinkovci i u buduće ćemo ulagati u infrastrukturu ovog kraja. A samo jedan, nažalost, suhoparan podatak koji uopće ne umanjuje veličinu ove tragedije je taj da je na području ove županije najveći broj upravo osiguranja polubranicima. Negdje oko 3% veći nego u prosjeku države. Još samo jedna rečenica. Upravo u ovom mjesecu ugrađujemo polubranike na prelazima Trnava i Osječka u Zagrebu, koje su jedne od najopterećenijih prometnica u smislu frekvencija cestovnih vozila u smislu križenja sa željezničkom prugom. Dakle, nikakav Zaprešić, a pogotovo ne Zagreb, ne mogu biti u prioritetu i prednosti. Mi naprosto od 2008. do 2012. smo imali prosjek, što je naravno determinirano financijskim sredstvima, od 10 do 12 osiguranja polubranicima koje smatramo najvećom razinom osiguranja kad govorimo o putnim prelazima u razini. U prošloj godini realizirali smo negdje oko 35 osiguranja. U ovoj godini, metodologijom i tom tehnologijom, u ovoj godini realizirat ćemo oko 20 osiguranja polubranicima, a u idućim godinama trudit ćemo se da ta brojka dosegne 50 i više prelaza godišnje, što će onda ubrzati rješavanje ove problematike. Možemo dalje u brojkama i u financijama, međutim, teško je vrijeme i ne bih htio uspoređivati milijone kuna ili milijone eura sa tragedijom koja se dogodila jer je to posve neprimjereno. Međutim, moram reći da smo na prošlogodišnjoj razini koja je bila rekordna godina u povijesti, našoj modernoj povijesti u željezničkoj infrastrukturi investirali oko 1,5 milijardu kuna, a za usporedbu austrijske željeznice na godišnjoj razini i to zaključeno do 2018. imaju godišnji proračun od 15,5 milijardi kuna. Dakle, 10 puta veći za investiranje u infrastrukturu u mrežu željeznica koja je svega 1,8 puta veća od naše. Dakle, austrijska mreža je 4700 km, naša je oko 2700 km. Gospodine Papiš, evo, s obzirom da pokrivate dakle regionalnu jedinicu Istok, gospodin Šarić je rekao kako od 95. godine pokušavaju riješiti problem tih spornih pružnih prijelaza. Pa evo, jesu li, dakle, je li išto došlo do vas od toga? Je li vas netko kontaktirao iz gradske uprave? Jesu li građani možda pisali peticiju pa vama dostavljali? Pa evo, ja ću samo reći da sam i sam bio na mjestu tragedije u nedjelju tamo i još uvijek sam pod dojmom to i ne mogu se oporaviti toga i ne do Bog, ne ponovilo se više nikad i nigdje sa takvim tragičnim posljedicama.
Rekao bih nešto što se tiče prijelaza na području Vukovarsko-srijemske županije. Znači, na 160 km pruge mi imamo 87 željezničko-cestovnih prijelaza. Od toga je 50 osigurano znakom stop i Andrijinim križem. Dakle, poput ovog prijelaza. Da, poput ovog prijelaza 33 su osigurana sa svučnim svjetlosnim signalima i polubranicima. 3 su sa mimoilaznim ogradama, da su to pješački prijelazi, i jedan je isto svjetlosno zvučni pješački prijelaz. Isto ću vam dati podatak da je od 2010. godine, znači od 1.1.2010. do 1.10.2014. smo imali 142 loma polubranika. Znači, na prijelazima koji su osigurani polubranikom. Mm-hmm. Imali smo loma. Koliko je još prošlo ljudi da se nije ništa desilo, jel? To su zapravo, znači, isto potencijalne nesreće. Potencijalne nesreće, da. Nakon svake ove nesreće dolazi do kvarova, normalno, polubranika, i reću vam da je, eto, neslavni rekorder ova naša Slavija. Ovdje prijelaz, 23 loma polubranika smo imali tamo. A što se tiče nesreća, imali smo podjednak broj. Znači, dvije nesreće smo imali na prijelazima koji su osigurani sa svjetlosnim i zvučnim signalima i polubranicima, i dvije smo imali na ovim ostalim prijelazima gdje je samo znak stop i Andrijin križ, i jedna osoba je povrijeđena. Dobro, je li ovo nezadovoljstvo građana otoka stiglo do vas, do Hrvatskih željeznica? Pa možda gospodin Dabić da ovaj... Pa gledajte, ono što sam rekao je nažalost iza nas, a to je da smo u 4 ili 5 godina investirali iznimno malo, da je klima znatno popravljena, da sve više projekata pokušavamo nominirati prema sada kohezijskim fondovima Europske unije, da smo osigurali nabavku 200 novih uređaja za osiguranje, i da ćemo u idućih godina, kako sam rekao, pokušati od iduće godine rasti sa 50 pa još i na više godišnje, koliko nam to dopuste sredstva. Otok nam je uputio apel, kao i mnoga druga mjesta, mnoge druge županije i mnoge druge lokalne uprave, na tjednoj razini o zahtjevima za osiguranjima. Uh-huh. Otok je prednjačio toliko što smo negdje 2005. ili 2006. usvojili, dakle, idejni projekt, idejno rješenje, i trebalo ga je naravno razrađivati dalje. Otok je nije stavljen u manji prioritet ili veći prioritet u odnosu na druga, uvjetno rečeno, mjesta u zemlji koja imaju razinu osiguranja koja je primjerena zakonu. Razgovaramo o razini osiguranja u odnosu na rang ceste i pruge, u odnosu na brzinu prometovanja prugom. Dakle, otok je svakako na redu, tim prije što dva prelaza u kolodvoru otok su upravo u trenutku projektiranja. Mm-hmm. Dakle, obnova kolodvora zajedno sa osiguranjem ta dva prelaza su u trenutku projektiranja, a ovaj prelaz na kojem je bio tragičan udes u nedjelju, svakako ćemo se truditi, mogu reći ispred Hrvatske željeznice, da ga stavimo u taj nulti prioritet u idućoj godini. Mještani se žale na neosvjetljenost, na obližnju šumu koja im, kako kažu, zaklanja pogled, kaže da je nepreglednost, dakle, pruge i dolaska vlaka. Navodno su sami počeli krčiti šumu pa su zaradili kaznu od policije. Upozoravaju zapravo kako preko tog prijelaza svakodnevno moraju prolaziti djeca na putu do škole. Opet je vrlo nepopularno govoriti o tome, o suhoparnim podacima, o kutevima, o trokutima preglednosti, o udaljenostima. Jedno i jedino samo molim. Dakle, ukoliko se ispred znaka stop zaustavimo, a to je valjda opće poznat propis, pa i malo djeci, jer se u osnovnoj školi već educira o tome, onda je sigurno preglednost dovoljna za brzinu vlakova od 60 km na sat, kojom brzinom se prometuje na toj pruzi. Ponavljam da ćemo težiti da podignemo razinu osiguranja kako ovog prelaza, tako i drugih u zemlji. Vidio sam pješačke staze uz prometnicu i sigurno ćemo u rješenju tog putnog prelaza učiniti imamo ulazne ograde i svjetlozvuk za pješake. Jer to je najviša moguća razina kada se prelaz rješava u razini. Dakle, vezano za raslinje kojim su vlasnici i Hrvatske šume i Hrvatske vode, a ne samo Hrvatska, dakle, i općina otok. Općina otok u smislu posjedovanja parcela, bespredmetno je govoriti da smo ih, eto, mi trebali baš iskrčiti.
one bi, krčenje tog raslinja bi svakako još više podiglo vidljivost. Ali napominjem, ako se zaustavimo kod znaka stop, što je uvjet i što je vrlo rigorozna mjera, onda je preglednost u odnosu na računske, u odnosu na izračune na tom prelazu zadovoljava zakonski kriterij. Dobro, mještani traže postavljanje dakle takozvane rampe i čini se općenito kako ljudi smatraju nekako sigurnijim prijelaz ako su na njemu polubranici. Evo, čuli smo podatke za Vukovarsko-srijemsku županiju. Koliko je polubranika uništeno, vjerojatno je na razini Hrvatske tako? Pa na razini Hrvatske su naravno brojke puno veće zato što je i govori se o većem području. Dakle, to su prestrašne brojke na koje mi stalno upozoravamo, dakle, i u razgovorima s medijima i u našim akcijama koje provodimo već 15 godina, a to je naša akcija Vlak je uvijek brži. Od 2010. do 1.10. ove godine ukupno je na svim hrvatskim željezničko-cestovnim prijelazima polomljeno ukupno 2558 polubranika. To znači da se je dogodilo, da je to 2558 potencijalnih nesreća, da je to 2558 nesavjesnih vozača koji nisu stali na znaku stop. Ali ne samo što nisu stali, nego su vozili i slalom između spuštenih polubranika. Tako su doveli opasnost sebe, doveli su opasnost strojovođu, o kojem nitko ne priča, i o njegovom stanju, kakav je bio onaj strojovođa koji je doživio ovu nesreću u nedjelju. To se govori o 2558 mogućih dakle, stradanja još nekih drugih ljudi. Dakle, to je jednostavno meni potpuno nerazumljivo, ali eto, to se dešava i mi radimo na osvještavanju ukupne javnosti, a posebno vozača i djece koja prolaze prugu, da jednostavno taj znak stop moramo ga poštivati kao što ga poštujemo kad idemo sa ceste manje vrijednosti na cestu veće vrijednosti. Da, dakle, kada govorimo o tim polubranicima, znači statistički se podjednako događaju prometne nesreće i na pružnim prijelazima gdje postoje branici i tamo gdje ne postoje. Tako je, potpuno možda 48-52, ali uglavnom plus minus 50-50. Dakle, mi godinama pratimo dakle, izvanredne događaje, ne samo naravno na željezničko-cestovnim prijelazima, mi imamo toga i drugih vrsta po kojim se prate, ali naše iskustva govore da što više mi dajemo novih razina osiguranja sa polubranicima, sa svjetlozvučnom signalizacijom, ne smanjuje se broj nesreća na njima, nego smanjuje se definitivno broj nesreća i on je u padu. Dakle, trend nesreća je u padu i trend poginulih je u padu, ali taj trend 50% na mjestima gdje je samo Andrijin križ i otprilike 50% na mjestima gdje postoje polubranici. To znači da ni polubranik nije dovoljna psihološka prepreka nesavjesnom vozaču. Zašto je tome tako? Zašto ljudi općenito više, stječe se tako barem dojem, poštivaju prometne propise na cestama? Na nekom velikom raskrižju svi će se zaustaviti ako vide znak stop. Međutim, čini se kako olako shvaćaju prometnu signalizaciju koja je postavljena ispred, dakle, pružnih prijelaza. Pa gledajte, ja zaista nemam objašnjenje za to. Ja već sa svojim kolegicama iz promocije i odnosa s javnošću 15 godina provodimo tu akciju Vlak je uvijek brži, razgovaramo godišnje na jedno desetak željezničko-cestovnih prijelaza sa vozačima i svaki put kad se zaustavljamo, to nam jako puno pomaže policija, ja ih pitam, jel vi ponekad vozite slalom? Ne, nikad niko ne vozi slalom i nikad niko neće priznat da vozi slalom. I zaista ne znam, ne mogu protumačiti zašto se to dešava. Mogu protumačiti na jedan način koji bi bio općenit, a to je da se svi nekud žurimo, da svi ne mislimo uopće u trenutku gdje smo, nego kamo idemo, kad ćemo stići, šta trebamo tamo obaviti. Dakle, svi smo u nekom svijetu koji nas tjera na nekakvu brzinu i ne razmišljamo gdje smo sada, kuda idemo i šta je sve oko nas. Zapravo je, dakle, jedini način za siguran prelazak, pružnog prijelaza, bilo to pješke, bilo to automobilom, poštivanje prometnih znakova. Pa mislim da je to, dakle, naravno da je veća razina osiguranja značajna i da ona svakom vozaču koji poštuje pravila znači nekakvu psihološku prepreku. Ali definitivno, to nisu samo naše iskustva, to su iskustva u cijeloj Europi. Dakle, definitivno je problem nesreće na željezničko-cestovnom prijelazu. U 95% slučajeva je uzrok nepažnja vozača cestovnog vozila ili pješaka ili
nekog bicikliste, motorista. Dakle, zapravo to i statistika u krajnjem slučaju govori, pri bliskom susretu vlaka i automobila uvijek će, dakle, nastradati putnici u automobilu. Gledajte, mislim, isto je priča na cestu. Kad vi gradite cestu, možete izabrati neku drugu cestu pa idete tim putem, ne mora. Ali mi kad obnavljamo prugu, ne možemo ići nekim drugim putem. Dakle, vlak ne može ići skrenuti na cestu ili negdje na livadu pa se maknuti. Vlak ima svoju tračnicu, svoje tračnice, on vozi svojim putem. Vlakovi su sve brži, sve su tiši. Dakle, pogotovo djeca danas imaju običaj nositi slušalice na ušima, to su užasno velike opasnosti, to isto možemo pričati o tome, imamo i tu stradanja. Dakle, sve su to stvari koje zaista bi svi morali uzeti u obzir i od roditelja i od učitelja, profesora u školi da upozoravaju djecu koja žive uz prugu, a i mi sami moramo jednostavno shvatiti da nemamo šanse pred vlakom. Spomenuli ste, dakle, vozača koji ne poštuju ni spuštene branike. Spomenuli ste brojku koliko ih je, dakle, branika polomljeno u proteklom razdoblju. Koliko je vas je to koštalo? Osim što je to, dakle, potencijalna nesreća, koliko financijski to košta Hrvatske željeznice? Pa to je teško procijeniti. Ono što je važno reći to je da većina tih polomljenih branika, dakle, mi to vodimo našim evidencijama nepoznata osoba. Uh-huh. Većina njih, dakle, nisu evidentirani. Dakle, oni koji su prouzročili tu nesreću nisu evidentirani. Možda nekih 10% policija zna, jer kad je oštetio auto pa mora prijaviti i onda zna da je to on učinio. Znači, ovisi cijena tog popravka ovisi o vrsti uređaja, ali to bude, ne znam, branike oko 1.500 kuna, ali ako se pokvari još i ostali dio uređaja elektroničke, onda su to i veće cifre. Vlak je uvijek brži, uvijek se pokaže zapravo da je to pravilo. Upravo pod tim nazivom spomenuli ste, dakle, već više od 13 godina provodite akciju. Je li ona dala rezultata, odnosno koliko je bilo po brojkama, recimo, prometnih nesreća, ako imate, dakle, zabilježeno na početku te akcije, koliko ih je danas? Da, mi tu akciju provodimo već 15 godina. Iz početka smo ju vodili samo sa djecom, provodili samo sa djecom u osnovnim školama, upozoravajući, i to pogotovo sa djecom koja su u školama, koja idu u školu i koja žive uz prugu. Nakon nekog vremena, negdje oko 2008. 2009. smo ustanovili da je veliki broj nesreća na željezničko-cestovnim prijelazima i onda smo počeli, dakle, akciju smo usmjerili i prema vozačima cestovnih vozila. Dobili smo podatke, dakle, mi si zamišljamo da je naša akcija pomogla u smanjenju izvanrednih događaja, mada vidite da po ovim podacima da možemo mi učiniti ne znam što, ali kad se nesreća se desi. Kad pogledamo za ozbiljne nesreće, 2010. smo ih imali 5, 2011. 13, 2012. 8, 2013. 8 i 2014. sa ovom možemo uzeti 4. Da smo ih imali, dakle, u odnosu, daj Bog da se ne desi više nijedna do kraja godine, ove godine, dakle, smo prepolovili broj nesreća. Što se tiče ozlijeđenih i što se tiče usmrćenih, imali smo najviše u ovih zadnjih od 10. Mm-hmm. kad sam ponijela podatke, od ranijih godina nisam ni ponijela. Dakle, 2010. smo imali 7 poginulih, 2011. smo imali 15, dakle, duplo. Bilo je puno više nesreća, 2012. 8, 2013. 11. I do nedjelje prije ovog strašnog slučaja imali smo ove godine 3 poginula. Mm-hmm. Dakle, ja ne bih ovdje kalkulirala sa brojkama, da, mi smo skinuli sa 11 na 3. Svaki život je vrijedan. Svaki naravno, život, da nema te milijarde tog miliona koje mi možemo procjenjivati sad tu štetu. Ili, dakle, to je, svaki život je jedan jedinstveni i tragičan je slučaj kad se to desi, ali mi imamo definitivno trend smanjenja nesreća i smanjenja broja poginulih. Mi ćemo se malo ovdje zaustaviti, čućemo što, dakle, o sigurnosti na željezničkim prijelazima misli profesor dr. Zdravko Toš sa Fakulteta prometnih znanosti u Zagrebu. Dobar vam večer, čujemo li se? Dobar večer, čujemo se.
Dobro večer. Evo, profesore Toš, kao što znamo, svi teška nesreća na pružno-cestovnom prijelazu u Vukovarsko-srijemskoj županiji, dakle, kod mjesta Otok potresle ne samo Slavoniju, već i cijelu Hrvatsku. Neki mještani Otoka, evo, prstom upiru u Hrvatske željeznice, tvrde, dakle, prijelaz je neosvjetljen, teško je pregledan, na njemu nema branika. Jesu li oni po vama u pravu? Pa, nisu u pravu, jer, gledajte, sami uređaj koji osigurava taj željezničko-cestovni prijelaz, on mora biti sil 4, znači mora biti najveći stupanj sigurnosti koji možemo postići u Europi. Prema tome, da li bi taj vozač koji je prošao, kako je prošao, izmaknuo se ili ne bi se izmaknuo, to je sad veliko pitanje. Tako da, mislim da je samo postavljanje takvih branika čisto u redu. Zašto je uvijek nakon ovakvih tragedija nekako percepcija javnosti takva da se krivima smatraju Hrvatske željeznice, a evo s druge strane, dakle, statistički podaci pokazuju da su u 99% slučajeva krivi vozači? A čujte, mi stalno govorimo zapravo o istoj situaciji, a to je da godinama govorimo i vama u medijima, nije bio da je auto naletio na vlak, nego vlak naletio na auto. Prema tome, morate uzeti u obzir da baš upravo radi visoke razine sigurnosti koje takvi uređaji moraju imati, su Hrvatske željeznice jedine koje su u stanju to održavati. Čini se kako u nas još uvijek, dakle, nije razvijena svijest o opasnostima koje vrebaju sa pružno-cestovnih prijelaza. Prema vašem mišljenju, općenito, kako su osigurani ti prijelazi u Hrvatskoj? A čujte, mi znamo da postoje 1520 negdje željezničko-cestovnih prijelaza, 2/3 su osigurane prometnim znacima i to je osiguranje. To je zapravo najniži stupanj osiguranja, ali je osiguran. Znači, taj vozač koji dolazi na prelaz, on prolazi 3 znaka prije toga i on bi trebao biti svjestan toga da ide prema željezničko-cestovnom prijelazu. Kada govorimo o razini zaštite prijelaza u Hrvatskoj, gdje smo, dakle, što se tiče europskih zemalja? Zaostajemo li za njima ili smo tu negdje? Pogledajte, što se tiče cestovnih prijelaza, mi nismo niti ništa bolji, niti ništa gori od Europe, jer podaci su ovisni o mreži, o svim, još ima puno parametara koji se vode u eurostatistici, znači Eurostatu, i tih 13 nesreća o kojima govorimo u Hrvatskoj prošle godine, pa mislim, to je negdje u okviru Europske unije. Jer pazite, nije to samo hrvatska bolest. To se, evo, jedan podatak da vam u Americi svakih 2 sata se dogodi jedan nesrećan na cestovnim prijelazima. Unatoč svim upozorenjima, unatoč edukacijama, nažalost, dolazi do ovakvih tragedija i na najsuvremenije osiguranim prijelazima. U tom smislu, smatrate li da je denivelacija najsigurnije rješenje? Je, ali ni onda nećete imati 100% sigurnost. Nema 100% osiguranja željezničko-cestovnog prijelaza. Pa događalo se i na autocestama da su auti letili na vlak. Evo, profesore Toš, hvala vam lijepo na uključenju u Aktualno na Vinkovačkoj televiziji. Lijep pozdrav. Mi ćemo nastaviti tamo gdje smo ostali. Dakle, akcija Vlak je uvijek brži. Upozoravate vozača na sve opasnosti nesmotrenog prelaska preko cestovno-željezničkih prijelaza. Pa evo, možda da pojasnimo ponovno, dakle, gledateljima, zašto je vlak uvijek brži? Pa ja bih samo još prije toga rekla da ono što smo zaboravili odgovoriti u jednom vašem pitanju, a to je percepcija javnosti. Opet se ograđujemo toga da je trenutak strašan, težak i za sve nas vrlo bolan i neugodan i ne želimo se opravdavati ni za šta, izgubljeni su životi i nema opravdanja. Međutim,
Godišnje na cestama strada 600 ljudi, otprilike. Dakle, pogine u nesrećama na cesti. Na željeznici pogine od 10 do 15 ljudi. Dakle, svaki život je prevrijedan i ne možemo to mjeriti. Međutim, ta percepcija nesreće na željeznici je daleko, daleko veća i značajnija. I naslovi su u novinama: vlak je ubio ljude, vlak je naletio. Ne znam, zato što je vjerojatno taj vlak tako velik, pa je ogroman, pa je brz, pa je bučan, možda se dešava, naravno dešava se puno rjeđe, pa je zato interesantni, ja ne znam, ali uglavnom, kažem, taj naš 1,5 promil nesreća koji upada u ovih 100% na cestama je daleko eksponiraniji u javnosti. Dakle, i puno se više priča o tome, željeznica je kriva za sve. Nikad niko nije optužio Hrvatske ceste, nikad niko nije optužio policiju, uvijek je manje više, osim onih šahtova koji su skakali, uvijek je u nesreći na cesti vozač kriv. Dakle, uvijek se tu govori o vozaču, a ovdje se uvijek govori o vlaku. Evo, gospodine Papić, možete vi, možda je gospodine Dabić. Ja bih se nadovezao malo na gospođu Škvorić i rekao bi jedan podatak koji možda mnogo ljudi ne zna. Znači, brzine na području Vukovarsko-srijemske županije za vlakove su od 50 do 160 km. I zaustavni put vlaka je od 700 do 1500 metara. A težine vlaka je do 2000 tona. Pa onda znate kako je to, da vlak ne može baš stati kako neko misli, da 700 metara je dosta, a 1500 isto tako. Dobro, dakle, zato se i govori zapravo, vlak je uvijek brži, ljudi se ne bi trebali utrkivati s njim i misliti da će uspjeti preći. Ljudi zapravo imaju mnogo predrasuda što se tiče, dakle, prelaska preko pružnih prijelaza, znači da je vlak spor pa da će stići prijeći i da je bučan pa će ga čuti. Pa gledajte, osim nesreća na željezničko-cestovnim prijelazima, mi bilježimo godišnje jednako toliko, možda i više, nesreća ljudi koji prelaze prugu na neoznačenim mjestima koja nisu dozvoljena. Dakle, pruga se može preći samo na dozvoljenom mjestu, svugdje drugdje piše zabranjeno hodanje prugom. Zato mi ovim našim akcijama najviše radimo sa djecom, radimo po osnovnim školama i upozoravamo ih da se ne smije prelaziti prugu zato što nikad neće stići jer će vlak doći prije njih. I upozoravamo ih na to da jednostavno treba poštivati znakove, treba ići samo na onim mjestima gdje su dozvoljena. Isto tako i ljudi stradavaju na cesti, pretrčavaju cestu tamo gdje nema zebre. U tom slučaju, ako se desi nesreća, opet ne može se reći da je ko je kriv. Kriv je onaj sam koji nije poštivao znakove. Gospodine Dabić, spomenuli smo na početku emisije, evo da sad malo sve što ga dotaknemo, koliki problem predstavljaju mladi i neiskusni vozači i općenito mladi koji hodaju po tračnicama? Samo bih još jednom spomenuo, u toj velikoj boli gospodin Šarić je izrekao nešto plemenito i nešto iskreno i hvala mu na tome. Rekao je otprilike ovako, probat ću biti što točniji. Dakle, kad je promet bio gušći tom prugom, onda je valjda senzibilitet ljudi u smislu opasnosti bio veći. A danas je valjda promet rijeđi, pa su se ljudi opustili na način da smanjili su pažnju. Hvala mu na toj iskrenosti, a mi zaista obećamo, nije demagogija, sve dijelove zemlje, a posebno ovaj gdje, ponavljam, ulažemo i kroz evropska sredstva, imat ćemo u vidu u pogledu budućih akcija osiguranja. Vezano za pažnju ili nepažnju vozača i pješaka i djece i kako god, općenito stanovništva, mi imamo slučajeve dolaska u zonu opasnosti visokog napona, gdje nije zona opasnosti dodir sa vodičem visokog napona, već puno veći krug u kojem se naravno inducira napon. Tako nam se djeca penju na kompozicije, penju na vagone, valjda praveći se važnima u dobi od 13 do 15 godina najčešće. Takvih tragedija ima, nažalost, previše. Kolegica Vlatka je već spomenula uobičajenu metodologiju 21. stoljeća, komuniciranja s elektroničkim napravama, dakle gledanja u ekrane elektroničkih naprava dok se hoda cestom, prugom ili prelazi pruga, slušanje muzičkih zapisa. Sam imam djecu pa sam svjedok takvog neodgovornog ponašanja.
naprosto imamo situacije gdje nam pješaci, unatoč mimoilaznoj ogradi, dakle fizičkoj barijeri koju treba proći u nekom slalomskom hodanju, unatoč svjetlu zvuku na pješačkom prelazu, odlete pod vlak. Dakle, radi se isključivo i jedino o tome da je pažnja bila totalno oslijepljena gledanjem u nešto, a zvučna informacija sa putnog prelaza totalno onemogućena valjda slušalicama. Naprosto moramo raditi i osobno na edukaciji djece i organizirano, kao što gospođa Vlatka reče, evo danas je imala u akciju u jednoj osnovnoj školi upravo na tu temu. Vezano za kategoriju vozača, pa dijeliti to na mlade ili stare, uvjetno rečeno iskusne vozače, mislim da je nepraktično, radi se isključivo ogoljeno dvije kategorije, odgovornim i neodgovornim vozačima. Moram reći i posipat se pepelom, često sam prešao prugu vozeći automobil ne zaustavljajući se kod znaka stop. To je naprosto nedopustivo. Vjerovatno na cestovnom križanju kad se nestane pred znakom stop, a frekvencija ceste s kojom se križa ova odnosna je velika, vjerovatno se desi udes. To bi bio komentar otprilike opet ogoljen od emocije. Ja bih htjela još dodati ovim opasnostima kojima moderna vremena su nam donijela. To su te slušalice. Uh-huh. Dakle, djeca hodaju sa slušalicama u prometu i mi smo ove godine imali troje stradalih ljudi koji su stradali zbog toga što su prelazili prugu sa slušalicama. Ali ono što još bih vratila na vinkovačko područje, na jednu isto žalosnu statistiku, to je da je prošle godine baš na vinkovačkom kolodvoru stradalo troje ljudi, jedan odrastao čovjek i dvoje djece, upravo penjući se na vagone. Dakle, nije potrebno dodirnuti žicu i ući u strujni krug. Dvoje je stradalo tako da se, nadam se, dobro oporavljaju, ja im želim dobar oporavak, a jedna osoba je smrtno stradala. Dakle, baš na vinkovačkom kolodvoru koje je, eto, znamo, jedno od najvećih, najjačih, snažnih čvorišta nekad bilo, ali vjerojatno i ova situacija u kojoj imamo ovdje i manje vlakova i manje prometa, ljudi su opušteni i to je ta priča da nekad kad je tu prolazilo po 300 vlakova, možda se nismo usudili prići kolodvoru, ali danas kad je vaš ranženi kolodvor u Vinkovcima prazan, vjerojatno se tamo može naći djece da se igraju na njemu. Evo, dakle, da zaključimo ovu temu oko akcije Vlak je uvijek brži. Ako uzmemo, dakle, u obzir da su, koliko je postotak, 95% u 99% svih nesreća, dakle, krivi? 95%, to je otprilike evropska razina. Mm-hmm. Naime, mi smo članovi UIC-a, to je Međunarodna željeznička unija i Evropska željeznička unija CERA, zajednica Europskih željeznica, i surađujemo s njima na tom planu, između ostaloga i na tom planu. Dakle, provodi se svjetska akcija svjesnosti o opasnostima na željezničko-cestovnim prijelazima i taj postotak, dakle, odgovornosti vozača za nesreću je od 95 do 99. Dakle, mi smo uzeli smo i sebi tih 5%, mada ih nemamo. Zadnjih 10 godina nemamo niti 1%, ali recimo da uzimamo nešto da može biti kriv ljudski faktor ili nešto drugo, ali uglavnom to je podatak, kao što je gospodin Toš rekao, nije to naša specifičnost. Dakle, cijela se Europa i Amerika i Kanada, mi imamo jedan dan u lipnju, obično taj dan svjesnosti, i onda se u cijelom svijetu različite akcije odvijaju. Ima puno takvih akcija kao što je naša Vlak je uvijek brži, jer je se pokazalo da se jedino edukacijom i jedino povećanjem svjesnosti o opasnostima mogu smanjiti broj nesreća. Naprimit ćemo jedan poziv, slušamo vas. Dobro večer, pozdrav svim gledateljima u studiju. Svim u studiju gledateljima. Pa htio bih biti napraviti samo malo digresiju na sve što su gosti rekli. Mislim da niko u medijima nije povukao da je ovo isključio i jedino krivica vozača koji nije stao na znak stop. Mislim da se o tom premalo raspravlja koliko bi trebalo. Eto, tek toliko. Hvala vam lijepo. Hoćete li komentirati? Pa mi ne bi to postavili tako okrutno. Mm-hmm. Ovo nije demagogija. Dakle, čovjek je mogao izgubiti. Mislim da mi je pao mikrofon. Pa ja bih rekla, dakle, trenutak je taj kad mi ne možemo reći da li je taj vozač kriv ili nije kriv. Naravno, pokoj mu duši, on je sasvim dovoljno time što je sve se to se desilo
tragedija dovoljna. Međutim, ja ću vam reći da uglavnom imamo mi slučajeva puno koje smo sami svjedoci. Na jednoj akciji koju smo imali u Sisku stajali smo sa policijom i nas nekoliko novinari su bili, snimanje, kamere su bile i snimali su, spuštaju se polubranici. Kamere su uperene, baš treba im taj motiv i dolazi žena s jednim malim kombijem, prevozi kruh i vozi slalom između tih polubranika. Pored policije, pored kamera. Dakle, za vrijeme održavanja akcije? Za vrijeme održavanja akcije. Najdrastični slučaj je bio pred 2-3 godine u Zagrebu, mislim da je to Sesvetski Kraljevac, kad je čovjek došao na željezničko-cestovni prijelaz, obišao je cijelu kolonu automobila, 10 automobila je stajalo ispred polubranika, on ju je obišao, prošao je, pokušao je voziti slalom i u tom trenutku je naletio vlak i ubio je njegovog oca koji je bio suvozač, a on ga je vozio na hitnu u bolnicu jer mu je bilo loše. Mislim, to su tako jedno dva primjera, jedan je kojim sam svjedočila, druge koje znam iz novina. Dakle, ne znam, moramo svi samo paziti, ništa više. Da, htjela sam reći, dakle, ako se uzme obzir da su 95% znači svih nesreća krivi vozači, pješaci i biciklisti, onda zapravo možemo reći da još nije razvijena svijest o svim tim opasnostima koje vrebaju sa pružnih prijelaza. A gledajte, nije razvijena svijest o puno toga. Mi površno prolazimo kroz život, svi trebamo više razmišljati o trenucima gdje smo i koje su posljedice naših djela. Dakle, i tu svjesnost mi sa našim akcijama pokušavamo povećati, ali vi ne možete nikome ništa u glavu uliti onako preko jednog ljevka. Dakle, svako mora na nekakvom svom iskustvu i sami znate da kroz iskustva koja stječete i mijenjate ponašanje. Dakle, ne dajmo da iskustvo, kao što je bilo u nedjelju, bude ponovo nekakav razlog da se osvijestimo. Osvijestimo se i bez takvog iskustva. Dobro, evo koliko, rekli smo već koliko u Hrvatskoj ima, dakle, pružnih prijelaza, na koji način su oni osigurani, o čemu zapravo ovisi razina osiguranja jednog pružnog prijelaza? Ovisi o nekoliko elemenata, oni su opet tehničke prirode, dakle, prije svega rang ceste, odnosno rang pruge, zatim brzina kojom se prometuje po pruzi i frekventnost vozila. U ovom slučaju, ovog konkretnog cestovnog prelaza, frekvencije vozila, frekvencije vlakova, razina sigurnosti je zadovoljavajuća. To, ponavljam, neće značiti manju brigu gdje ćemo mi, već sam to rekao dva puta, staviti taj prelaz i druge, spomenuo sam ta dva u Otoku, u nulti prioritet. I upravo pripremamo dokumentaciju. Neizazvano ovim udesom. Nažalost, profesor Toš reče da je denivelacija, on je to rekao ovako malo figurativno, još uvijek nije 100% sigurnost. Naravno da je denivelacija uvjetno rečeno 100% sigurnost, međutim denivelaciju ne možemo provesti na ovakvim mjestima. Denivelaciju u pravilu možemo i moramo provesti na magistralnim prugama koje se križaju onda sa magistralnim prometnicama i gdje ćemo prometovati brzinama iznad 160. Sada prometujemo u zemlji najvećim brzinama do 160, to je upravo ovaj dio magistrale od Vinkovaca do Tovarnika. Već prometujemo od Okučana do Novske brzinom 160 i tu ćemo u budućnosti morati denivelirati. Prilikom denivelacije moramo u senzibilitet dobiti opću javnost, a naročito Hrvatske ceste, jer su to ogromni i skupi projekti koje moramo sufinancirati. Mi nemamo snage isfinancirati to sami. Mi tu moramo dobiti konsenzus opći, dakle prije svega na nacionalnoj razini vezano za financiranje, a onda i na lokalnoj razini, odnosno na razini županijskih i hrvatskih cesta. Denivelacija u naseljenom mjestu znači, osim sirove statistike utrošenog materijala i konstruktivnih rješenja, znači otkup zemljišta, rušenje objekata, kuća, i dakle vrlo skupe i komplicirane zahvate koji ulaze u imovinsko-pravnu problematiku. Mi u velikim gradovima još uvijek nismo sposobni vršiti denivelacije gdje su one najnužnije. Dakle, tu su prije svega Osijek pa i Vinkovci, Slavonski Brod i dalje.
ali evo na velikim magistralnim pravcima u budućem gdje činimo velike rekonstrukcije, kao što su budući zahvati koji se financiraju iz europskih sredstava, a to su Dugo Selo Križevci i budući Dugo Selo Novska, već projektiramo denivelacije, dakle oni će biti iz nulte faze zahvaćene. Dakle, riječ je za one gledatelje kojima možda nije jasno o fizičkom zapravo odvajanju ceste od pruge. Da, u pravilu su to podvožnjaci, jer u pravilu cesta teško, osim ako se radi o novogradnjama, o baš novim trasama, teško može ići preko pruge zbog našeg postrojenja kontaktne mreže koja ima sistemsku visinu 6,5 metara. Dobro, dakle, novac je uvijek problem. Spomenuli ste evropske fondove. Koliko se zapravo za takve projekte mogu povući novci iz evropskih fondova, ali ne samo dakle za projekte denivelacije, već i za evo, obnovu i modernizaciju pružnih prijelaza? Nešto ćemo pokušati nominirati. Spomenuo sam s početka emisije da smo ugovorili 200 uređaja okvirnim sporazumom iz koje proizvodnje uređaja ćemo crpiti naravno i ugradnju i modernizaciju ugradnjom polubranika. Nešto ćemo pokušati nominirati, ali treba upozoriti da evropska sredstva možemo privući samo velikim rekonstrukcijama koje u pravilu mijenjaju kvalitetu prometovanja, odnosno kvalitetu postignutih parametara eksploatacijalnih. Dakle, prije svega brzine osovinskih opterećenja. I to su u pravilu nove i moderne trase. Ili dogradnja kolosijeka na jednokolosičnim prugama. I to koridorskim. Isključivo smo orijentirani zasad na tri koridora, dakle na naš RH1, to je bivši koridor 10, ovaj na kojem danas jesmo i razgovaramo, koridor RH2 ili našu žilu od Koprivnice do Rijeke i koridor 5C, odnosno RH3. Samo su ti pravci, odnosno te velike rekonstrukcije sposobne da se nominiraju prema kohezijskim fondovima. Dobro, kada govorimo dakle o modernizaciji, o podizanju razine sigurnosti pružnih prijelaza, evo konkretno recimo ovaj prijelaz u Otoku, koliko bi dakle financijski, koliko bi koštalo postavljanje polubranika za koje mještani smatraju da bi im bila bolja zaštita? Opet mi je to teško reći u ovakvom trenutku, jer je suhoparno i neusporedivo sa tragedijom. To je negdje oko milion do milion i pol kuna. Malo ćemo se zaustaviti, imamo poziv, slušamo vas. Slušamo vas. Halo. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Evo, pozdrav svima u studiju, mojim dragim prijateljima. Zove vas Nikola Mihajljević, bivši strojevođa, 17 godina vožnje i 10 godina instruktor vuče vlakova u Vinkovcima. Ovo sve što sam primio sam i ja kao tragediju svih ovih ljudi koji su stradali i sasvim opravdavam sve što govore vaši gosti, ali bih želio reći što niko ne kaže. Išao je po izjavi mog kolege mladog strojevođe, sigurno 80 do 100 km sat brzinom auto. Dobre. Sad vam kažem na koje će hrvatske autoceste način usporiti brzinu kad u običnim ulicama gdje se može voziti 50 po gradu ima po 3-4 ležeća policajca i usporava se brzina sa znakovima na 20, 10 i ćeš razviti auto. Kada bi se prije tih prilaza postavljeno na 300 metara, na 100 i na 203, ležeća policajca svaka sa nagibom malo većim, dobre, i ne možete preći prelaz nikakav preko 20 km. Sa 20 km svaki moderni auto zaustavite u 2 metra. Znači, željeznice Hrvatske nikakav nemaju krivicu kod ovoga, nego hrvatske autoceste koje nisu cestovni dio prilagodile smanjenju brzine, kad je jasno da hrvatske željeznice ne mogu kompoziciju, što kaže gospodin Papić, sa 2000 tona usporiti ispod 800.000 metara. Evo, s obzirom da ste strojovođa dugogodišnji, kako se zapravo, niko, rekla gospođa Škorić, nitko ne govori o tome kako se strojovođe osjećaju kada dožive ovako tragičnu nesreću? Pa, razgovarat ću danas sa doktorom koji ga je pregledao, osjeća se užasno, a ja sam takav imao 4 slučaja sa pogibijama gdje su poginili između dvoje do petero i po 2 godine nisam mogao doći sebi. I danas normalno imam tih sigurno poteškoća. To se ne zove PTSP kako je moderno u vojci. A samo vam kažem da kad cijeli život koji to bude vidio tu scenu, da lokomotiva s tom brzinom udara i melje auto, to sigurno na mladog čovjeka ostaće zauvijek. A taj dio koji govorimo o cestama koje ne prilagođavaju sistem smanjenja brzine, osim znaka koji stoji tako fiksno, koji neko može vidjeti i ne vidjeti, ali onda ima na cesti kao što je u Mađarskoj za Pečuh koji je bio
iza Mohaći gdje imate željezne pregrade da ne možete preći nikako brzinom već od 25 km, vi bi osigurali zauvijek sve putne prelaze, ne treba vam nikakva rampa ni ništa. Hvala vam lijepo na pozivu. Evo, hvala i vama. Hoćete li komentirati jedan konstruktivan prijedlog? Pa evo, vrlo, vrlo jednostavno. Opet ne pada nam na pamet polemizirati, a naročito ne o nepažnji pokojnika koji je vozio. Naprosto imamo ovakav paradoks. Kada u Zagrebu ugradimo polubranik, onda nam lokalna zajednica negoduje jer je onda duljina zaustavljanja na putnom prelazu veća. Zašto? Zato što svjetlozvuk i mnogi ignoriraju pa još pretrče nešto. Oko polubranika, kako je Vlatka rekla, vozeći slalom je malo ipak teže i malo neugodnije. Dakle, u Zagrebu upravo imamo situaciju gdje ugradnja polubranika otežava prometovanje, odnosno nagomilava automobile, što onda stvara gužve i nervozu prilikom čekanja. Strojovođama apsolutno odajem strašno veliki pijetet u pogledu tih tragičnih situacija, naleta na bilo što. Kada se vozite u vlaku i kada za brzinom od 100 ili većom udarite veću pticu, onda je to užasna trauma i stres. A kamoli ovako nešto? Oni su najizloženiji, naravno osim nastradalih u prometu i evo, zaista o toj kategoriji ljudi koji svaki dan tutnje našim prugama, brzinama od 60 pa sve do 160 na sat, svaka pažnja i svaka pohvala za emotivno stanje koje trpe. Gospodine Papić, akcija Vlak je uvijek brže provodi se dakle, u suradnji sa Ministarstvom unutarnjih poslova. Jeste li zadovoljni općenito u Hrvatskim željeznicama načinom kažnjavanja prometnih prekršaja na željezničkim prijelazima i bi li možda takve kazne trebale biti učestalije i rigoroznije poput onih na cestama? Mi nemamo te podatke o kažnjavanjima, međutim mislim da bi policija češće se trebala na tim nekim frekventnim prijelazima zadržavati i jednostavno kontrolirati kako kontroliraju prometnice, da bi trebali i te prijelaze kontrolirati. Ja bih dodala da mi imamo odličnu suradnju sa Ministarstvom unutarnjih poslova i sa njihovom upravom za cestovni promet, mislim da se zove. I sa svakom akcijom mi dobijemo, dakle iz lokalne policijske uprave dobijemo dva policajca koji s nama zaustavljaju vozače s njima. Dakle, definitivno je odlična suradnja s njima. Jako se lijepo razumijemo, brzo se dogovorimo oko svega. Naravno, oni kažnjavaju, koliko ja vidim i kad smo u akciji, ali naravno i inače, dakle, oni rade ad hoc akcije i kažnjavaju vozače. Ja mislim da to ipak nije dovoljno. Za vozača koji ne stane i koji prođe rampu, dakle polubranik ili se ne zaustavi na svjetlozvučnoj signalizaciji, kazna je od 2 do 5000 kuna. Za pješaka je kazna 500 kuna. Ja sam vidjela neke podatke neki dan na jednoj televiziji u ponedjeljak, mislim baš kad je bio veliki prilog ovoj nesreći. Onda su se vidjelo da su oni prošle godine 500-600 kazni ili ovako nešto, dakle, naplatili svaka čast i treba što više. Međutim, ja bih u ovom trenutku pohvalila jednu županiju, Međimursku županiju, čija policijska uprava redovno radi akciju Vlak je uvijek brži bez nas i oni sami, dakle, odu na nekakav željezničko-cestovni prijelaz i onda tu zaustavljaju vozače i neprimjereno ponašanje kažnjave. Dakle, da, oni, mi lijepo surađujemo i oni rade. Možda pozvati i ostale policijske uprave. Pa evo, ja pozivam policijske uprave da, dakle, da ne čekaju da im se mi javimo, da ih zovemo da dođu s nama, nego i sami neka dođu na kritične, a znaju koja su to kritične željezničko-cestovni prijelazi, nek to sami rade. I pozivam ih kad daju izjave da ne kažu da je vlak naletio na auto, jer vlak ima svoju trasu nego da je auto podletio pod vlak. To možda zvuči ovako manje važno u ovoj situaciji, ali možda će doprinijeti time da te željezničke nesreće ne budu baš tako strašno percipirane u javnosti u odnosu na broj koji se, dakle, uspoređuje sa cestovnim. Evo, na samom smo kraju emisije, dakle, možemo zaključiti unatoč ulaganjima i modernizaciji i zaštite pružnih prijelaza, nesreće se događaju na onim najsuvremenijim. U tom smislu, evo, što poručujete svima onima koji na bilo koji način prelaze taj pružni prijelaz? Pa jedino iz svega ovoga o čemu smo večeras razgovarali možemo reći jedina poruka je
poštivati propise i zaustaviti se na znaku stop, jer jedino poštivanjem propisa možemo spasiti živote. Gospodine Dabić. Pa nemam šta pametno reći, osim još jednom žal za tim teškim događajem i još jednom obećanje da ćemo u budućih godina, što i naša uprava poručuje kroz nas troje, sve više i više i intenzivnije investirati u infrastrukturu, pa naravno tako i podižući sigurnost na putnim prelazima i ne samo putnim prelazima, nego i na našim prometnim pravcima, posebno koridorskim. Gospodine Papić, evo... Pa kad dođete pred prelaz, jednostavno pogledajte na sat i gledajte koliko traje to zadržavanje. Da li je jedna minuta vrijedna jednog života? Hvala vam lijepo svima što ste bili gosti aktualnog na Vinkovačkoj televiziji. Evo, poštovani gledatelji, ja bih dodala također, ako išta trebate upamtiti od ovih sat vremena što smo razgovarali, onda upamtite da je vlak uvijek brži i da se nikad ne treba s njim utrkivati. Hvala vam za pozornost. Na programu smo točno za tjedan dana. Lijep pozdrav.